Dobar dan svima. Evo u ovo jutro, kako bi rekli, malo škure bure i prvih dana zimske službe. Evo sad sam se čuo sa cestama Rijeka, one su u stanju pune pripravnosti. Proglašeni su zimski uvjeti za Gorski kotar i ceste se uredno čiste. Bilo je nekih malo problema, naravno, ali ekipe su na terenu, sol je osigurana. Osigurano je sve skupa sa soli 15 milijuna kuna u županijskom proračunu kroz Županijsku upravu za ceste za hladni i topli pogon, što bi rekli, i za pripravnost i za postupanje koje je evo u tijeku. Ono što sam želio reći, bili ste svjedoci da su neki dan bila i ministrica regionalnog razvoja ovdje i pozitivno se izrazila o europskoj aktivnosti, da ga kažem, Primorsko-goranske županije, koja je definitivno, kad se radi prije svega o Interreg programima, prva u Republici Hrvatskoj. Upravo je iz Europskog fonda za regionalni razvoj su zaključeni natječaji prekogranične suradnje Italija-Hrvatska u ukupno projektnih prijedloga preko 18,6 milijuna kuna i tu smo s hrvatskih partnera u vrhu, tri smo projekta vodeći partner, ali o tome ćete dobiti posebnu informaciju od našega Krpana, pročelnika, i gospođe Dure, koja će vam poslati kako stojimo. Ali ono što mogu reći da raspodjela vam je od tih novaca 60% talijanski partneri i 40% hrvatski partneri, znači hrvatske županije, da ga kažem. S time da smo mi tu od tih 40%, smo onda opet 60% od svih ostalih. To je znači alokacija na području naše županije, negdje oko 1.800.000-1.900.000 eura. A kažem, kao vodeći partner smo prvi tu uz regija Veneto je vodeća sa 5 projekata, onda smo Friuli Venecija, Primorsko-goranska i Emilija Romanja sa po 3 i tako onda dalje. Tako da to govori isto to o čemu zapravo. O tome da smo obučili čitav niz ljudi po institucijama naše županije, znači ne samo županijske uprave, nego i pravnih osoba s područja županije, koji znaju i pripremaju europske projekte i koji su očito dovoljno kvalitetni da imaju prolaz. A što se kolegija tiče, sami znate da smo usvojili rebalans proračuna, temeljem toga otprilike se vrše još dodatne raspodjele sredstava za razno razne projektne prijedloge koji stižu iz naših gradova i općina, tako da smo dodatno rasporedili projekte za izradu dokumentacije za projekte općine i gradova, tako da smo gradu Rijeci dodijelili još 50.000 kuna za obalnu šetnicu na plaži Kostanj, općini Malinska Dubašnica za zaštitu kulturne baštine, Jadranske pomorske baštine i gradu Kastvu za izradu studija oko Doma kulture, kao što smo i dodijelili im i za kuću Belice, također 50.000 kuna za njihov projekt tog autohtone sorte, znači našega vina. A kroz podjel za regionalni razvoj smo još dodatno temeljem osiguranih sredstava u rebalansu osigurali lokvama za projektiranje zajedničke komunalne infrastrukture, pa sredstvo za poduzetničku zonu Volnik 300.000, Vrbniku za poslovnu zonu Zabrda 50.000 i Matuljima za poslovnu zonu R2 662.000. To je onaj dio što se sad tamo kopa kod onog čvora 13. koji smo posebno osigurali općini Matulji 500.000 kuna da bi sufinancirali s hrvatskim cestama taj zahvat. Naravno da je od aktualnosti su razne teme još ovdje bile ovih dana, o čemu će reći gospođa dr. Jurković. Ono što je najviše interesira naše građane, to će biti očito LNG. O tome i o tijeku javne rasprave će govoriti gospođa Korajka, kao i o raznim dokumentima koje smo izdali temeljem projektnih prijedloga i razvojnih projekata u našoj županiji, što će reći da smo više manje spremni za puno kapitalnih realizacija. Jedino što je problem, problem je naravno zatvaranje financijske konstrukcije, jer nakon ishođenja dozvola smo u fazi da vidimo prioritete i kako zapravo zatvoriti. Ali evo, o tome više gospođa Korajka. Evo, zahvaljujem se, vas srdečno pozdravljam, zahvaljujem evo na prilici da ponovim da je naš upravni odjel ovdje u funkciji jednog javnog servisa u smislu izdavanja dozvola za gradnju kao preduvjeta realizacije svih zahvata. Evo, ovih dana postavljeno je pitanje vezano za
domove zdravlja. Poznato je da naša županija doista izuzetno polaže na ulaganja u temu zdravstva, pa evo pripremljene su i dvije dozvole za dvije zgrade doma zdravlja na našem istočnom i zapadnom priobalnom području. Dakle, najprije u proljeće već je bila spremna dozvola građevinska za gradnju novoga doma zdravlja u Opatiji. To je površine oko 2000 kvadrata. Visina je prizemlje i kat. Cijena prosječna, odnosno predviđena, procijenjena vrijednost radova je oko nešto više od 30 milijuna kuna, od čega 10 milijuna kuna su samo iskopi jer je to potrebno zbog konfiguracije terena. Druga građevinska dozvola u rujnu izdana i početkom listopada postala pravomoćna za dom zdravlja u Novom Vinodolskom. Dakle, tamo je nešto manja površina objekta, to je oko 500 kvadrata, isto tako visine P+1 u središtu Novog Vinodolskoga i tu je cijena, odnosno troškovi su značajno manji jer nema takvih iskopa, takav je teren povoljniji. Dakle, tu je procjena sa PDV-om na nešto više od 10 milijuna kuna. Evo, mi se doista trudimo biti spremni da omogućimo, jel, da izdavanjem dozvola za gradnju sve projekte iz oblasti komunalne infrastrukture, zahtjeve jedinica lokalne samouprave, gospodarstva, građana i sve ostalo. Evo, pa bih nastavila sa ovom aktualnom temom. Tema je svakako postupak procjene utjecaja na okoliš za plutajući LNG terminal. Nalazimo se upravo na polovici javne rasprave. To je dio postupka procjene utjecaja na okoliš koji koordinira i provodi u suradnji sa općinom Omišalj naš upravni odjel. Studija utjecaja na okoliš je dostupna od prvoga dana na internetskim stranicama ministarstva, isto tako u papirnatom obliku u gradu Rijeci, evo na Korzu, dostupna je zaista svima u infocentru. Cijela studija i netehnički sažetak takozvani, a jednako tako i u općini Omišalj. I evo, najavila bih za dva dana, dakle 15. studenoga u 17 sati u sportskoj dvorani u Omišlju održat će se javno izlaganje, dakle gdje će nositelj zahvata, tvrtka LNG Hrvatska i izrađivači studije izložiti sam zahvat, utjecaj na okoliš, predviđene mjere zaštite, a svi nazočni imati će priliku postaviti pitanja i dobiti izravno na njih odgovore. Još ono što bih svakako naglasila i ponovila, dakle, ukoliko se želi dobiti odgovore na pitanja, svakako sve molim da upišu svoja pitanja i primjedbe u papirnatom obliku, odnosno u knjigu primjedbi na ova dva mjesta koja sam spomenula. Dakle, u Rijeci i u Omišlju. I isto tako mogu uputiti svoje primjedbe u pisanom obliku i na web adresu našega županijskog upravnog odjela. Rekla bih još i to da sam ja predstavnica Primorsko-goranske županije u savjetodavnom stručnom povjerenstvu koje je imenovao ministar. Dakle, ima nas 16 u tom povjerenstvu. Od lokalnu samoupravu zastupa gospodin Zlatko Klobas, dakle općinu Omišalj. Ostali su kolege stručnjaci za pojedina područja. Mi smo održali već dvije sjednice i odlučili da studiju utjecaja na okoliš kao stručnu podlogu na temelju koje se provodi ovaj postupak uputimo u javnu raspravu jer mislimo da svi zahvati, svi postupci u zaštiti okoliša moraju biti transparentni, moraju biti dostupni javnosti i da ćemo tako na najbolji način omogućiti sudjelovanje svih zainteresiranih. Ono o čemu će raspravljati i Županijska skupština na svojoj sljedećoj sjednici 23. ovoga mjeseca kao posebnoj točki biti će upravo način na koji se ovaj zahvat kao prva faza
projekta LNG terminala uklapa u ona 4 E zahtjeva, podsjetila bih, koje je Županijska skupština već prije apostrofirala. Dakle, to je da projekt mora biti ekološki, energetski, ekonomski i estetski prihvatljiv za ovu županiju. U tom pogledu rekla bih da smo utvrdili da u ekološkom pogledu donosi izuzetno velike utjecaje, dakle koristi se more za uplinjavanje, imamo kloriranje, imamo potrebu iskopa 70.000 metara kubnih tla u podmorju i razastiranje na tom okolnom području, a osim toga predviđa se da će 10 godina biti taj plutajući terminal kao privremeni terminal na lokaciji i on je energetski samodostatan, znači on će 24 sata dnevno kroz 10 godina biti izvor emisija u okoliš, dakle u zrak, u vode, more i kao izvor buke. To je u pogledu ekologije. U pogledu estetskom, dakle tu se radi o tome da je to najveća fizička struktura kakve zapravo nemamo na području Riječkog zaljeva, niti kao građevine, niti kao nekakvog industrijskog objekta. Dakle, radi se o duljini, kako je navedeno u studiji, tih najvećih brodovi zapravo su 345 metara dugački, 50 metara široki. Visina broda je, tog FSRU broda, 50 metara iznad vodene linije. Usporedbe radi, to vam je visina zgrade prosječno 17-18 katova u ovisnosti od visine kata i isto tako 4 metra više od prvoga najvišega brda u okolici, to je Zaglav koji je prema topografskoj karti visok 46 metara. Budući da je to tek terminal koji je istaknut od kopna, uz pristan postavljen, uz njega još dolazi jedan takav brod koji će dopremati plin. Dakle, podsjetila bih da je Primorsko-goranska županija i lokalna zajednica inzistirala na kopnenom terminalu koji bi bio uvučeni, čiji spremnici bi bili uvučeni u područje industrijske zone Dine, bivše Dine Petrokemije. Smanjena je veličina tih spremnika i njihov broj sa 3 na 2, tako da je nesporno da bi ovakav objekt imao značajno veći utjecaj na okoliš u smislu utjecaja na krajobraz, dakle to je onaj 4. E. U energetskom smislu zapravo će sam FSRU brod, dakle terminal plutajući, biti energetski samodostatan, neće koristiti energiju sa kopna. A isto tako u studiji nismo našli elemente kojima bi taj terminal davao u energetskom smislu koristi za lokalnu, odnosno regionalnu zajednicu. I tu je i ekonomski efekt. Dakle, radi se o tome da je Republici Hrvatskoj odobreno 50% sredstava za studije, dakle to je 747 tisuća eura, dakle ostatak treba osigurati još toliko sredstava, a za radove 101 milijun eura, to je 27,92%, dakle u svakom slučaju treba osigurati još 262 milijuna eura za radove i isto tako i za nabavku broda za koji se procjenjuje oko 250 milijuna dolara. Sukladno svemu što sam rekla, evo smatramo da za županiju ovakav projekt zbog ovih elemenata i neuklapanja u ove zahtjeve nije prihvatljiv za sada, međutim podsjetila bih i na odredbe uredbe o procjeni utjecaja na okoliš koja kaže da predstavnik županije u savjetodavnom stručnom povjerenstvu je dužan iznositi ne svoj osobni stav nego stav izvršnog tijela jedinice područne regionalne samouprave, u ovom slučaju župana. Međutim, kako se radi o izuzetno značajnom zahvatu sa velikim utjecajima na okoliš, smatramo da je najprihvatljivije da stav o tome donese Županijska skupština kao najviše predstavničko tijelo građana ove županije. Dakle, stoga 23. studenoga biti će posebna točka dnevnog reda posvećena LNG-u i dali smo prijedlog da ja kao predstavnica naše županije u savjetodavnom stručnom povjerenstvu glasujem sukladno odluci
Županijske skupštine. Evo toliko za sada, ukoliko imate još dodatnih pitanja. Hvala. Možda je župan, barem kratko, župane u razgovoru sa vodećim ljudima dole lokalne uprave i samouprave i s bodovima, kakva su njihova trenutna razmišljanja, imate neki dojam barem o njima, kako oni na to gledaju. Naime, nije još ni Dina rješena kako Bog zapovida. Županija podržava općinu Omišalj koja ima dodatni uvjet, a to je da se sanira Dina i područje Dine, a ne da dolazi novi projekt i koji nosi nove rizike, a da se stari rizici nisu riješili, tim više jer se sada radi o istom ministarstvu, jer je Ministarstvo zaštite okoliša i energetike jedno ministarstvo, znači isto to ministarstvo je nadležno za Dinu, za LNG, ali i za to da termoelektrana Urinj bude na plin. Prema tome, mi očekujemo jednu sinergiju, da tako kažem, promatranje, razmatranje, jer se radi o istom prostoru, tako reći, i sve je naravno locirano u našoj županiji, svjesni energetskih potreba Hrvatske, ali isto tako Hrvatska mora biti svjesna traženja Primorsko-goranske županije i općine Omišalj. Ako ne, onda mi dozvolite da još malo prokomentiram ove dvije dozvole koje su ovih dana u javnosti izazvale pitanje da li imamo dozvole. Znači imamo dozvole za dva doma zdravlja. Međutim, kao odgovorni ljudi, da bi se projekt realizirao, moramo imati još ispunjene neke druge preduvjete. Naime, ova dva doma zdravlja su, nazovimo tako, naravno potreba, ali u objektivnoj situaciji prema drugim općinama i gradovima i nadstandard. Drugim riječima, kako bi se oni financirali? Tako da se prodaju stari lokaliteti jer su u turističkim prihvatljivim zonama. Kako u Opatiji, tako u Novom Vinodolskom. Znači, u financiranje bi išlo od prodaje objekata, za to treba prije svega i vrijeme i treba interes kupaca i treba vidjeti da li će ta sredstva biti dostatna za zatvaranje financijske konstrukcije i izgradnje ovih novih domova. Ukoliko ne, treba se sklopiti sporazum i sa općinom, s gradom Novim i gradom Opatijom, da nedostajući dio oni financiraju, jer mi imamo obaveze iz proračuna za neke druge teme i dileme, projekte i programe. Jer naravno da bi se to izgradilo morate dignuti i mostne kredite da bi se s jednim gradilo dok se ovo prodaje i tako dalje i tako bliže. A što se Opatije tiče, ima jedan poseban uvjet. Opatijski dom zdravlja je vrlo skup zbog lokacije na kojoj je definiran i mi ćemo tražiti ponovno očitovanje, promijenili su se političke okolnosti, sami znate da su bili izbori, da li oni koji predstavljaju građane Opatije i dalje stoje na tome da tamo treba biti taj dom zdravlja. Jer samo iskopa je 10 milijuna kuna u odnosu na ovih 30 milijuna kuna. Znači, hoću reći da sve su lokacije danas građevinski izvedive. Ne? Tehnika sve može odraditi. Samo da ne bude poslije, nismo znali ko je to tamo locirao. Jer mi obično, znate kako, znamo se mi poprilično dobro ovo lokalno, regionalno i državno. Tako da sve će ići svojim tijekom, mi ćemo iskreirati adekvatne sporazume koji će tada ići na gradska vijeća i na županijsku skupštinu i kao što priliči temeljem našeg pravilnika o realizaciji razvojnih projekata. Znači sve ide svojim tijekom, tako da se bilo koja javnost i građani, ne samo ako su županijski vijećnici, mogu u svako doba dana, ajde nećemo baš noći, doći u naše upravne odjele i zatražiti bilo koji dokument ili informaciju. Mi radimo javno, otvoreno, kako se kaže, transparentno. Jo? Hvala. Hvala. Hvala.